Niste li ljubitelji računala, možda vam postanu barem malo draža posjetite li prvi Hrvatski muzej informatike u Rijeci. A ako ih volite, da to učinite, neće vas trebati previše nagovarati. Jer u muzeju, koji je svoja vrata otvorio prije nešto više od mjesec dana, krije se prava raskoš računala koja su obilježila povijest druge polovice 20. stoljeća do današnjih dana. Ljubav prema računalima ujedinila je naime skupinu mladih ljudi iz udruga ljubitelja računala Calculus i darovitih informatičara Rijeke. U suradnji s multimedijskom agencijom Kreativni odjel osnovali su Pick and Pock Retro Computer Club. Ideja se rodila u veljači ove godine. Prvo što je bilo je kolekcionarstvo. Čisto jedan sentimentalni moj hir i od mojih kolega koji su počeli nekako skupljati ta stara računala. Prvo je počelo da smo htjeli nabaviti svoje prvo računalo, međutim, igrom slučaja se dogodilo da sam, konkretno kod mene je bio slučaj da sam ja kupio sva druga računala osim onoga koje sam htio kupiti. Njega sam na kraju kupio najzadnjega, među zadnjima, koji radi s Commodoru 64. I kad se toga već dosta nagomililo i u stanu, naravno supruga je dala to svoju obol da se to makne iz kuće i da se ovaj projekt izrealizira. 100-tinjak računala kupili su putem različitih oglasnika, a ostalih 100-tinjak na eBayu. Na oko 300 četvornih metara izloženo je oko 1000 eksponata, 200 računala i 800 kalkulatora. Najstariji eksponat je ovaj Context 30, uredski stroj zbrajalice iz 1965. godine. Nemaju, kažu, prva, najstarije računala iz 40. godina prošlog stoljeća, ali za njih bi im da ih imaju bio potreban prostor veličine kakva industrijskog kompleksa. Sve što su prikupili od iznimne je povijesne vrijednosti. Što se tiče najvrijednijeg, to se ne može baš tako samo jednostavno reći, jer svaki od nas kolekcionara će za sebe odabrati jedan koji je njemu najvrijedniji. Gledano čisto financijski, to se pak ne može izračunati, to ovisi o očuvanosti, koliko je primjerak rijedak i tako još nekim pojedinostima. Apple II iz 1978. prvo je komercijalno računalo u široj primjeni. Još pristupačnije običnim ljudima bilo je Sinclairovo računalo ZX80 iz 1980. Imalo je samo kilobajt memorije. Usporedbe radi, danas je gotovo nezamislivo računalo koje nema barem gigabajt. Naslijedio ga je ZX81 koji je prvi put donio mogućnost dogradnje memorije. Iza toga je krenula prava jedna revolucija sa izlaskom Sinclairovog ZX Spectruma, za koju većina ljudi zna, i paralelno s njim isto 82. godine Commodore 64, koji je najprodavaniji kompjuter svih vremena. Prodan je u preko 50 milijuna primjeraka i u Guinnessovoj knjizi rekorda je. Osobito cijenjeno računalo bilo je i ovo, Amiga 500, ranih 90-ih, i u nas u novom računalu neki pisali svoje maturalne radnje, iako je u to doba već bila počela era IBM-ova PC-a i Apple-ova Macintosha. Današnji informatički svijet, naime, bez njih ne bi bio isti, a u Riječkom se muzeju također mogu razgledati rani primjerci tih i danas dvaju ljutih rivala iz ranih 80-ih. Poseban kutak zauzima i hrvatski djelić globalne računalne povijesti. Ivel Ultra računalo Galeb i Orao. Orla će se mnogi sjetiti jer je bio nezaobilazno školsko računalo domaće proizvodnje. Zanimljivo je spomenuti i cijelu kolekciju kalkulatora Digitrona Buje, model DB800, ovaj crni mali kalkulator, bilo je prvo džepno računalo u Europi. U muzeju nedaleko od riječkog korza krije se i pravo mnoštvo tehnoloških stramputica. Taj pojam, zajednički je nazivnik za mnoga nepoznata, ali vrijedne računala informatičke povijesti, koje iz nekog razloga nisu uspjela zaživjeti. A ovo je jedno vrlo rijetko računalo kod nas. Radi se o Atari Falcon računalu koje je tržišno bilo neuspjelo. Ono je već došlo na jednom zalazu te cijele generacije računala, iako je bilo vrlo napredno, imalo je karakteristike ispred svih ostalih u to vrijeme. Jednostavno je došlo malo prekasno i prestigle su ga druge tehnologije. On nikada nije uspio dobiti onu kritičnu masu da bude tržišno uspješan. Što nam je donijela informatička prošlost? Ovdje smo zorno vidjeli, no nismo se mogli ne upitati što nam donosi budućnost. Ja mislim da će kompjuteri postati sve manji, sve lakši, sve manje energije će trošiti i nosit ćemo ih na sebi. Svjedoci smo već sada sveopće minijaturizacije tehnologija, ali i maksimalizacije mogućnosti. A možda bi ipak, barem u informatičkoj revoluciji, vrijeme trebalo stati ili barem usporiti.
Ali tvorci ovoga muzeja nemaju namjere usporiti. Iako je njihov muzej računala najveći u ovom dijelu Europe, s ovim što su do sad izložili neće stati. Osim stalnog izložbenog postava koji će se vjerojatno mijenjati, znači tu ćemo staviti još nove eksponate. Jedan od naših ciljeva udruge je i širenje eksponata. Krajnji cilj nam je da budemo najveći na svijetu, naravno imamo ambicije velikih. Cilj im je postati mjesto na kojemu će se organizirati prezentacije novih tehnologija, ali i mjesto gdje će svako moći pronaći kvalitetnu informatičku literaturu. Ali isto tako ostavljamo prostor i za recimo mlade umjetnike koji se bave računalnom grafikom i srodnim stvarima, multimedijom. Tako da planiramo ovaj prostor napraviti jednim mjestom gdje bi se mladi računalni entuzijasti s radošću okupljali. Nekada su računala bila luksuz. Nudila su relativno malo u usporedbi s današnjim računalima. Svaki atom snage vrijedio je pravo bogatstvo. Tko bi mogao platiti više snage, budio je zavist u onih koji su o tome mogli samo sanjati. No danas to više nije tako. Računala kao da su probila sve granice svojih dosega i kao da ne mogu više ništa novo ponuditi. Cijena im je drastično pala, a ljudi ih mijenjaju kao i svu ostalu potrošnu robu. Iz te činjenice jasno je kolika je vrijednost računala 20. stoljeća. Takva informatička revolucija teško da se ikada više može ponoviti. To je razlog više da posjetite muzej računala u Rijeci.